Prema nalogu vlade Federacije Bosne i Hercegovine, Federalni zavod za agropedologiju provodi istraživanja još od 2014. godine u donjem tijeku rijeke Spreče. I jučer su prezentirali informaciju o rezultatima analize klasa poplavljenih područja u općini Gračanica nakon akcidenta Bijelo more, odnosno jeli nakon ove nesreće koja se desila u Soda Šišiđamu. I pokazalo se da sadržaj bakra, olova, cinka, kobalta, arsena su ispod graničnih vrijednosti za poljoprivredno tlo, dok su hrom, cink i pahovi iznad dozvoljenih graničnih vrijednosti. Međutim, također da nema zaslanjenosti tla nad tim lokalitetima, što znači da kada se uporede podaci prije i poslije akcidenta, može se reći da ova akcidentna situacija koju nazivamo Bijelo more, odnosno jeli, gdje smo imali to izlivanje Bijelog mora, nije utjecala na zemljište, odnosno nije se tu ništa pogoršalo. Naime, u ovom području postoje preko granične vrijednosti tih pahova, to su policiklični aromatski ugljikohidrati i teških metala. I naravno i od ranije postojao i zaključak da treba zabraniti ispuštanje otpadnih materijala, treba izvršiti remedijaciju zemljišta i slično. To ne spada u nadležnost ovog ministarstva, nego Federalnog ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva. Dakle, jučerašnji zaključak jeste da ova situacija koja se desila sa Bijelim morem, jer Bijelo more je u stvari ta zaslanjenost koja je vjerovatno u Lukavcu dovela do određenih šteta, da te štete nisu utjecale na zemljište u donjem toku rijeke Spreče.